Majka Dragaš članica je Hrvatskog kluba Petrinja, a hrvanjem se počela baviti 2009. kada je imala 7 godina. U svojoj bogatoj karijeri prošle godine dodala je prva mjesta u dvije starosne kategorije, odnosno bila je najbolja na prvenstvima Hrvatske u seniorskoj i mlađoj seniorskoj konkurenciji, dok je u juniorskoj konkurenciji bila drugoplasirana. Najuspješnija sportašica grada Petrinje za 2022. godinu je Veronika Dragaš.